Odlazeći ambasador Hrvatske u Beogradu na specifičan način se oprostio od grada u kome je proveo više od 2 godine. Posetom groba frontmena grupe EKV Milana Mladenovića. Zašto baš grob Milana Mladenovića? Zašto ste se na to odlučili? Ovo je moj posljednji dan u Beogradu. Završava se moj mandat. Odlazim iz Beograda i bila mi je želja da upravo posljednji čin prije odlaska bude da odam priznanje i počast jednom čovjeku koji je unikatan i koji je nešto što nadilazi ove prostore i ova vremena. Mladenović je rođen u Zagrebu, živi u Sarajevu, živio i svoj najveći vijek proveo u Beogradu, ali nikad nećemo zaboraviti i ne smijemo zaboraviti njegove antiratne poruke s početka svega onoga što se dešavalo tih groznih godina. Odlazeći iz Beograda, želio sam da to bude moj posljednji pozdrav sa njim, posljednji pozdrav i zapravo nešto što bi trebalo završiti jedan krug, kao što je on volio reći u svojoj pjesmi. Kada govorimo o simboličnosti o kojoj ste sada upravo pričali, njegovog lika i dela, kako biste prokomentarisali sada odnose Srbije i Hrvatske u ovom trenutku i dokle smo stigli u tim odnosima? Pa ja mislim da zapravo kada govorimo o muzici, kada govorimo o teatru, kada govorimo o suradnji people to people, odnosa među ljudima, da su odnosi kvaliteti, oni će uvijek, oni uvijek mogu biti naravno i bolji. Narod će teško moći preći preko nekih stvari, ali trebamo se truditi da ono što je pozitivno u odnosima i one ljude koji su pozitivni u odnosima zapravo podižemo na pijedestal i da ih hvalimo, vrednujemo i da ih se sjećamo. Zbog toga sam danas došao ovdje da odam počast jednom velikom čovjeku, čovjeku koji je daleko nadmašio svoje vrijeme.